Lijepi pozdrav svima. Evo danas smo se okupili u dvorištu gradske uprave kako bi zapravo javnost obavijestili o donaciji vizira koja je napravila zajednica tehničke kulture uz pomoć 3D printera. Govorim ispred stožera civilne zaštite grada Bjelovara koji kroz cijelo ovo vrijeme, kroz cijelu kriznu situaciju vodi brigu o svim našim stanovnicima, naravno provodeći mjere i kontrolirajući da li se ljudi i drže samih mjera. Ova cijela naša situacija, da ni danas nemamo ni jednog zaraženog, je zapravo rezultat dobrog rada, ali i strpljivosti i shvaćanju ozbiljne situacije i samih građana. Danas sa nama je gospodin Željko Bukvić, predstavnik turističke zajednice grada Bjelovara, koji su tehničke kulture grada Bjelovara, koji su izradili sada u drugom dijelu još 35 vizira koje će donirati 20 domu zdravlja i 15 Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Sa nama su također i gospođa Nina Renić, ravnateljica Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i ravnateljica Doma zdravlja, gospođa Ljubica Čajić. Pa evo, ja bih prvo pozvala gospodina Željka Bukvića da nam zapravo i predstavi rad i da objasni kako je on i nastao. Hvala.